Patnja je sastavni dio života. Ne možemo izbjeći, a svatko od nje se boji, svatko je ne voli i dapače, svi je mi smatramo nečim što je zlo u našem životu i u našem življenju. Kako progovoriti o njoj, kako reći? Pa evo jedna legenda koja kaže, kako njemačka je to legenda, kako bio jedan kraljević i kraljevna, koji su, bilo je super u životu, uživali i jednoga dana on je šetao sa svojim slugom i nađe na svoj jednom zidu napisano: ja nosim svoj križ i svoju patnju u mom životu, ako to tko nema, neka ovo izbriše. I kraljević kaže slugi: ajde ti ono izbriši, ja nema ni križa ni patnje. I sluga ga počne nagovarati: nemoj to činiti, ne. Međutim, na njegovo nagovaranje on izbriše to sa zidom. U tom trenutku dođe drugi sluga i kaže: gospodar, vaša gospođa se utopila u rijeci. I on mu kaže: e sad, ponovo ono napiši, neka to nitko ne izbriše, jer sad imam i ja svoju patnju i svoj križ. Dakle, priča je ovako malo jednostavna, ali poanta priče je ta da ne postoji ljudskog života bez križa i patnje. Samo kako gledati kroz prizmu vjere, što je uvijek i ono filozofsko aktualno pitanje, kako patnju i zlo pomiriti s pitanjem vjere u Boga. A posebno ako progovaramo o patnji nevinih. Evo, ovih dana smo svi svjedoci upravo patnje nevinih rata u Ukrajini, koje je neko drugi nametno, gdje najgore i najveće žrtve su upravo civili, nevine žrtve koje prolaze u tom ratu. I kako dati sada odgovor na to, kako objasniti postojanje zla i postojanje patnje. I u vjerskom smislu to uvelike za vjernike predstavlja izazov i kušnju, a često puta i mnoge dovuče do toga da počinju sumnjati u Boga. Počinju preispitivati u Boga. Ako je Bog dobar, zašto dopušta zlo? Ili, ako je on dopustio, onda Bog nije dobar, nego je bešćutan prema svima nama. I posebno nama danas, postmodernom vremenu, teško je dati zadovoljavajući odgovor. I sada, da li je iskustvo patnje u današnje vrijeme modernom čovjeku postalo uzrok nevjere u Boga? Ili je u biti nevjera i nevjerovanje u Boga nekako postalo uzrokom da mi nemamo odgovora na ovo pitanje patnje i križa u životu i davanja njemu vlastitoga smisla? Već Biblija progovara o tome. Ako ste čitali knjigu o Jobu, progovara o patnji pravednika. Job je bio pravedan, bez mane, ali Boga stavlja na kušnju. Ako ste čitali, znate da gubi sve. Ali upravo što progovara to knjiga? O vjernosti i povjerenja u Boga, bez obzira na sve ono što se nama događa u životu. Bog nije htio patnju, i to će čak crkveni oci naglašavati. Sveti Augustin kaže također da Bog nije stvorio zlo ni patnju, niti je želio stvorenju zlu i patnju. Sveti Bazilije također na toj liniji isto nagovara: ludost je misliti da je Bog čovjeku namijenio patnju. Također Grgur Nazijanski na istoj liniji je takoj, i upravo oni tvrde, nego što je se dogodilo? Bog je čovjeku dao što? Slobodu. A u toj slobodi je čovjek izabrao. Jedan teolog napisa što je čovjekovo najveće prokletstvo, s kojim je on odlučio u biti izabrati svoju vlastitu propast, slobodu. Ali sloboda ne ide uvijek bez čega? Ljubavi. U ljudskom životu, ukoliko ne postoji slobode, sve drugo je prisila. Sloboda je ona koja je izričaj poštovanja, ljubavi i da taj drugi netko jest, a ne moje vlastno. Tako i u brak, najslikovitije opisano. Ako je prisila, bilo koja, nema slobode, nije slobodan izbor. Bog je dao čovjeku slobodu da razmišlja, da gradi, da izgrađuje,
da sam upravlja svoj život, samo jednu stvar je rekao, nemojte. To nije doslovno tako bilo. To je simbolika, jer prvih 20 poglavlja Biblije je mitološki način pisanja. To ne znači da je bajka, nego mitološki način govora je u biti da bi se prikazala ona stvarnost koju ne možemo pokazati doslovnim rječnikom, a koju upućuje na jednu poruku. Tu je ušlo, dakle, stablo spoznaje dobra i zla. Čovjek je u svome izboru odabrao. A odabrao je život, što? Biti bez Boga. I sada kad čitate Bibliju od samoga početka do vrhunca u Isusu Kristu, gdje čovjek u biti, gdje židovski narod uvijek upada u nevolje, a se god odmaka od Boga. I to je prikaz i ljudskog života i vjerničkog življenja. Gdje ćemo upasti? Kad se odmičemo od Boga. I sveti Augustin dalje tumači, kaže, što se dogodilo? Čovjekova narav je pala, dogodio se grijeh, po grijehu je ušlo zlo, ušla je patnja, ušla je smrt. I čovjek je sam sebe osudio. Ali unatoč tome Boga ne ostavlja. Boga ne ostavlja. I kroz tu prizmu upravo uvijek mi moramo u teologiji gledati smisao patnje. E sad, dam ovako. Ako je Bog sve mogući, dajemo mu taj atribut. Ako Bog može sve. On, čija smo mi stvorenja, s nama upravlja, dao nam je slobodu. Taj Bog odlučuje nas spasti, jer nismo mogli sami, jer smo se zapljeli toliko duboko u blato naših grijeha, naših krivih odabira i nismo znali se izvući. I Bog sam se uključuje i spašava nas. E sad, je li Bog mogao nas spasti na bilo koji način? Definitivno, mogao je. Mogao, nije uopće trebao utjelovljenje. Nije uopće trebao postati čovjek. Sigurno da je on mogao bilo koji način izabrati nas spasiti. Na koji način Bog izabire? E sad, ko je onaj koji je nama ljudima, kad ako ćemo o tome razmišljati, razmatrati, ne pojmi. Ne pojmi. Dakle, on svemogući, on kojemu ništa nedostaje, on čiji, koji je naš stvoritelj, on postaje, dakle, lišava se svega toga, odriče se svega toga, postaje ovisan o nama da bi mi njega doslovno ubili, da bi to bilo naše spasenje. I sad kad razmišljate, i kad ćemo ući sada u veliki tjedan, u središte naše vjere, s čime je Bog kod nas sigurno mogao računati u pogledu našeg spasenja? Na što je Bog kod nas sigurno mogao računati? Šta vi mislite? Na našu zlobu. Na našu zlobu. On je došao iz ljubavi, činio je dobro, a mi smo ga odlučili ukloniti. I onda Bog izabre koji put spasenja našeg. Put patnje. Put križa. Koji je odgovor jedino tu u pozadini, kojega možemo staviti u zajednički naziv, jer drugačije, čak ni logički, razumski, ne možemo dati odgovora ovdje. Ljubav. Jedino ona nalazi odgovor. I ako to sebi ne posvijestimo, onda nećemo niti jednu patnju u svom ljudskom življenju moći posvijestiti. Mi, istina, ljudi, gledamo svako svog kuta gledanja. Ne vidimo širu sliku i teško se nekako odmičemo od toga. Naravno, svaki onaj koji osjeća u sebi, svatko onaj koji hoda u svojim cipelama i nema pravo proglašavati ni gledati drugoga. Ali mi teško uočavamo pogreške vlastite, lako uočavamo pogreške tuđe i na njih opominjemo, a teško sebe mijenjamo. Onda sebi teško i priznajemo da često puta u životu smo natovarili sebi križ i patnju vlastitim svojim izborima. Teško prihvaćamo da smo žrtve svoga izbora. Istina, nitko nije tražio i niti birao patnju. Nitko nije tražio niti birao križ. Ali teško sebi to priznati. I onda do čega dolazimo, opet se vraća na knjigu Postanka. Kad Bog suočava Adama i Evu, nijedno nije krivo. Adam, žena koju si mi dao, ona mi je dala. Žena, zmija me prevarila.
Nitko ne prihvaća, priznaje vlastitu krivicu. E, takvi smo i mi ljudi. Do dana današnjeg. Slika Biblije, biti pesnik, vjernika danas. I sad, kako u današnje vrijeme posvijestiti, staviti smisao ljudske patnje i križa u življenju? Upravo jedino kroz prizmu vjere. Frankl će reći, dakle, poznati psiholog, koji je bio u koncentracijskom logoru, na njegova poznata knjiga, više danas ne stavljaju taj naslov, ne znam zašto ne stavljaju taj naslov knjige, drugačiji je sad naslov, ne znam kako je. Zašto se niste ubili je prije se zvala, sad je drugačiji. Jer ne znam, valjda je taj naslov dosta provokativan i destruktivan, pa su promijenili naslov te knjige. Ali on upravo progovara, iako je Židov, on nije bio vjernik, vele, da je patnja jedino može ako se nađe u njoj smisao. A kako će se naći smisao? Kad se čovjek nađe u takvoj beznadnoj situaciji i nemogućnosti da promijeni jednu situaciju, onda jedino što se može dogoditi? Ili ostati kukat u takvoj situaciji, ili postati svjestan da jedino mogu promijeniti sebe. I ukoliko bude mijenjao sebe, onda ću moći mijenjati taj smisao patnje. Onda on tamo dalje tvrdi. Beznadna patnja, ona koja je besmislena, nema smisla, jednostavno ona koja vodi u frustriranost, u očaj, u depresiju i čovjek ne vidi više smisla. A patnja koja se daje upravo ljubav, nada i vjera koja ima određeni smisao je ona koja sazrijeva, koja nas jača i koja daje snagu da ne posustajemo, nego uvijek idemo naprijed. I to je ono što jest u biti. On, iako nije kršćanin bio, na vrlo kršćanski način je progovorio o tom smislu patnje. Sveci će govoriti da jedino svoj smisao patnje možemo naći u Kristovu križu. Ako je ne budemo gledali kroz tu prizmu, onda gledamo sebično, gledamo samo sebe. Gledamo kako je nama. Na postavljamo pitanje. Ali moramo također još jednu stvar reći. Patnjama uvijek ide jednu dimenziju misterija. Do kraja ne možemo dati odgovore na sve. Kako dati odgovore roditeljima koji izgube svoje dijete? Ja mislim da možda veće boli nema po meni na ovome svijetu nego kad roditelj izgubi svoje dijete. A koji im odgovor ponuditi tu? To jednostavno nema, bol će ostati, neće nestati. To po meni ulazi u jednu dimenziju misterija gdje odgovora nema, nego jednostavno to treba tako prihvatiti, što nije uvijek lako. Što nije uvijek lako. Koji je odgovor na to ponuditi? Bog je tako htio. Ne mogu reći. Tako se dogodilo, hvala, ne može. Jednostavno ostaje na razini misterije. Ne možemo do patnje, do kraja u nekim stvarima racionalizirati, niti do kraja dati smisao. Nego jednostavno ona ide u dimenziju povjerenja, vjere. Ako vjerujem Bogu i ako imam povjerenje u njega, onda valjda i pretpostavljam da Bog zna što radi. Idem s tim povjerenjem u njega. S tim povjerenjem u njega. Mnogi su pokušavali davati, tumačiti, filozofsko je to pitanje vrlo aktualno. Psihologija je pokušavala odgovoriti na to. Također uz patnju i križ se još veže jedna stvarnost. To je pitanje smrti s kojom se čovjek nikada ne pomiruje i teško suočava, iako je ona jedina sigurna stvarnost naših života. Jedina. Mi niko nema iskustvo vlastite smrti, imamo iskustvo drugih. Ali nikada, kako napisa jedan pisac, kad god došla, uvijek je neočekivana i prerana, koje god vrijeme došlo. Ali čuli ste valjda, mene jedna stvar samo oduševila kod te knjige, gdje je isto jedan protestantski pisac htio biti objasniti upravo pitanje zla, i to zla patnje nevinoga u ovome svijetu. I kako to pomiriti sa Božjim pogledom, sa vjerom. Čuli ste, ne znam, ste čitali tu knjigu, zove se Koliba. Ekraniziran je čak i film po isto imenome. U čemu se radi? On je jedna obitelj
s troje djece, išli su na jedan izlet, njihovu najmlađu čer je jedan oteo, ubio i negdje zakopao. Oni su znali da je ona ubijena jer su našli njenu krvavu haljinu, ali nisu znali gdje je tijelo. I sad dalje kreće priča sama. Oni se u obitelji totalno počinju ohladnjivati jedno drugome, počinje nastupati depresija, u njemu se rađa ogromna ljutnja, ljutnja na Boga, ljutnja na sve okolo, čak ne može ni vlastitu djecu ni obitelji, koliko je to unutra, dakle ta mržnja u biti. I onda kroz on dalje razvija priču, on dobiva poziv da dođe u jednu kolibu. A koga je pozvao? Pozvao ga je Bog. I sad ne mogu prepričati sve, on ga malo pomalo vodi kroz to, Bog, kroz sve to, upravo da ga dovede do jedne, da mora prvo oprostiti, makni se mržnje, jer mržnja ne, nikoga drugog ne ubije nego onoga koji mrzi. Ali mene oduševila jedna druga stvar, gdje on ulazi u jednu pećinu i kao tamo pod navodnik razgovara s mudrošću. I sad, mudrost ga pomalo vodi, ali on ne, on ostaje pri svome. On i dalje postavlja pitanje, zašto je Bog dopustio da moja mala curica pati? Šta je ona ikome bila kriva i kako Bog nije uništio onoga koji je uništio moju curicu? I onda mu mudrost postavlja pitanje, dobro, jel ti želiš biti sudac? Ajde, evo kako, ti želiš biti, stavi se na Božje mjesto, evo ti, ali evo ti i tvoj slučaj. Imaš dalje dvoje djece. Izaberi. Koje dijete ide u raj, koje će u pakao. I sam on suočen s tako, on počne govoriti, pa ne možeš mi to napraviti. Kaže, ajde, želiš biti sudac. Evo ti tvoj slučaj. Bira. Ono dijete koje odabereš ide u raj, ali ono drugo ide u pakao. I on nikako ne pristane na takav slučaj. I onda na kraju do čega dolazi, kaže ovako, ne, nek oboje moje djece ide u raj, a ja ću pakao. A onda mu mudrost odgovara. A šta misliš da je Bog napravio? I šta misliš da je Bog napravio? Koliko god tebi teško bilo priznati to, i to tvoje dijete koje je ubio, i taj ubojica, on su oboje djeca Božja. I za oboje njih Bog umro. Mene ovaj pogled stvarno malo oduševio. Jer mi gledamo uvijek sa svoje perspektive i ne možemo imati taj Božji pogled. I ne možemo vidjeti kroz tu Božju prizmu. Bog ima širi pogled. Koliko god nama bilo teško priznati kad nekoga ne voli ili neko nije drag, da Bog njega ljubi jednako kao i mene. Ne voli Bog više mene do Božje, jer smo svećenici od vas. Nema u Boga pristranosti, reče sveti Pavo. Mi smo svi jednaki. Jedino, upravo smisao i naše ljudske patnje i križa kojega imamo u životu, možemo naći jedino u njemu. Jedino u njemu. Ali ne sa zadovoljavajući odgovor koji bi možda meni trebao, nego s povjerenjem u njega. S povjerenjem u njega. Ima puno raznih križa. Svako kad gleda svoj križ, rekao bi mu da mu je najteži. Teški brakovi. Djeca ošla u krivo. Bolest. Teško na poslu. Sa susjedom. Raznih je križa. U ovom našem življenju. I onda još dođemo ovdje u crkvu i onda sa nekim u svađi i onda kao komentiramo, vidi i on moli Boga, ovako je vakavi. Svako će gledati sa svoje perspektive, ali Bog ne gleda tako. Mi nismo ti da osuđujemo. Mi nećemo druge promijeniti, nego jedino možemo mijenjati sebe. Jedino sebi možemo dati taj smisao koji nam uve. I ovo vrijeme korizme je nekako uvijek koje nas upućuje na to. Gdje Božji poziv uvijek stoji. Neka, ko hoće za mnom, neka se odreče samog sebe. Neka uzme strpljivo svoj križ i neka ide za mnom. I ovi Božji poziv, koliko god nama zvonio u ušima, nije nam privlačan uzeti svoj križ i ići za Bogom. Križ je život. Ono što u životu imamo. E sad, možemo jedino dogoditi se ovako ako je neprihvaćano, ako se lako ne mirimo s otim,
a nismo u toj situaciji promijeniti, u mogućnosti promijeniti datu situaciju, onda samo se zaplićemo u jedan začarani krug iz kojeg nikako ne znamo izići. Jedino što mi možemo mijenjati sebe i dati sebe Bogu. I onda pod navodnike postati kao jedno sredstvo u Božjim rukama kojim će se Bog poslužiti da bi mogao i preko na druge djelovati. I upravo idući tjedan, kada uđemo u to tajstvo, mi ga zovemo tajstvo vazmenog misterija, dokle Božjega spasenja, Kristo križ pogledajmo. Koliko je Bog imao s nama strpljenja, koliko je Bog za nas prepatio i koliko je Bog na sebe uzeo našu krivicu, a mi teško prihvaćamo i ono što nas u životu događa. I smisao jedinog križa u životu možemo ogledati i vidjeti u Kristovu križu. U njegovoj patnji koja je izraz čega? Najveća ljubav. Najveća ljubav. I koliko god malo apsurdno i ironično zvučalo, šta mislite s čime se mjeri ljubav? Patnju. Neće vam patiti ko ne ljubi. Ne pati ko ne ljubi. Mjera ljubav je patnja. I samo patnju osjeća onaj koji ljubi. Ako je Bog toliko neizmjernu ljubav pokazao kroz križ, onda i mi barem malo kroz one svoje križove koje nosimo u životu pokažemo tu svoju nesavršenu ljubav u nama. Da ova korizma prije svega bude za nas plodonosna, blagoslovljena i da prihvatimo i shvatimo da Bog nikada nije ostavio čovjeka, nego ga vodi upravo uvijek putem spasenja, iako je na nama nositi naš križ strpljivo na ovom putu života kojim svi koračamo i u koji u konačnici ga gledate veću i širu sliku što idemo samo prema svom vlastitom uskrsnuću. Dao Bog da na tom putu zajedno s njime i ustrajamo.